Dom za starije osobe u Gružu još uvijek nije primio svoje prve korisnike. To bi se uskoro i trebalo dogoditi kada dođu sprinkleri, a sprinkleri bi trebali doći u narednom periodu. No nakon potpune tehničke opreme Doma za starije osobe Raguza slijedi procedura prijave korisnika, oformljavanje komisije za prijavnike, a onda i useljavanje. No do toga je još nekoliko koraka. Još uvijek traju radovi završetka sprinklera, naravno da vjerojatno još nekakvih 15 da bi trebalo to trajati. Sigurno da radimo sve da bi sigurnost naših budućih korisnika bila na što boljem nivou, tako da vjerojatno kraj mjeseca, ali evo možda nećemo davati neke datume. Na konferenciji o 6 godina mandata gradonačelnika Mata Frankovića 9. lipnja ovako je rečeno o radovima na sprinklerima. Tek prije par dana su započeli taj postupak ugradnje sprinkler sustava koji ne bi trebao trajati dugo. Otprilike su rekli nekih mjesec dana da bi oni mogli to sve pozavršavati. Nakon toga idemo na uporabnu dozvolu i onda naravno ćemo biti spremni za nove korisnike. No još nije definiran datum kada bi se mogli useliti prvi korisnici. Recimo da mi usput već radimo cijelu dokumentaciju koja je potrebna da bi ustanova saživjela i da bi korisnici krenuli i došli na smještaj u naš dom. To će neke datume vam ne bi mogli otprilike dati, ali vjerojatno krajem godine bi korisnici mogli biti smješteni u naš dom. Više su se puta javno obilazili radovi na domu za starije osobe u Gružu, a tehnički bi se dio trebao zaokružiti i posljednjom ugradnjom sprinkler sustava za kojeg se jednako tako više puta produljivao rok završetka ugradnje.